mi smo danas došli ovdje u Vrhovni sud Hrvatske. Želimo na ovaj način iskazati povjerenje Vrhovnog suda koji smatramo da neće pasti pod pritisak vlasti Republike Hrvatske i drugih organizacija udbaških u Hrvatskoj koji štite Perkovića, koji štite Mustača, koji štite ubojice Hrvata. Vjerujemo da Vrhovni sud će danas donijeti odluku i da će Josip Perković da će biti potvrđena presuda, znači odluka Županijskog suda u Zagrebu, i da će Josip Perković biti isporučen njemačkim pravosudnim organima zbog ubojstva Đurekovića. Što se tiče Mustača, pozivamo vladu Republike Hrvatske da ne štiti ubojice, jer nanose veliku štetu hrvatskom narodu zbog toga, jer možemo očekivati sankcije iz Brisela, i s ovim činom dokazali su da u Hrvatskoj nije demokratska država, da Hrvatska nije pravna država i da Hrvatskom vladaju bivši udbaši i komunisti, bolševici koji su vladali do 90. godine. Hvala.